Dobro večer. Želio bih pozdraviti svi prisutne koji su došli uveličati ovaj naš uspjeh u Parizu. Šta reći o trci? Mi smo imali dvije kvalitetne trke I na upit jednog reportera, kako ja to ocjenjujem, ja kažem one su odlične, ali mi bi trebalo odraditi jednu savršenu trku sa uraganskim finišom. To smo trenirali, to znamo I to možemo. I dečki su to napravili. Znači, kratko jasno, bez obzira što su oni u početku, dogovorili smo se da ne kreću baš za ovim brzincima u početku, već da probaju slijedi Švicarsku koja najracionalnije vesla, a Švicarska je ipak svjetski prvak. Imala isto malo problema tijekom sezone, ali uglavnom bila konstantna ekipa. Englezi su oscilirali na svjetskom prvenstvu, iako su u prethodnom dijelu sezone bili najbolja ekipa u dvojicu bez. Kad su krenuli u trku, ja sam bio zadovoljan sa pozicijom, a pogotovo sam bio zadovoljan s veslanjem, jer nisu išli prekomjernim brojem zavesla u prvom dijelu staze. Išli su sa jednom, kako mi kažemo, cruising speed je bio dobar, za ostatak možda sekundu veći nego što sam objektivno očekivao, ali kad su počeli iza hiljadarke povećavati tempo I na kraju na 500 metara, kad su se odvojili od Rumunja I Švicaraca, krenio je ovaj uraganski finiš. I većina javnosti je vidjela kako to izgleda. To smo mi napravili već nekoliko puta. Napravili smo na evropskom prvenstvu na Bledu, tako smo Talijane pregazili. U Poljsku smo pregazili u Beogradu na svjetskom kupu, iako smo bili od traga. Po meni je bio nešto slično, ali nije u samom finišu, već neposredno pred finiš u Riju. Tako da ovo ništa nije ono što oni nisu znali I što ne mogu. A ovaj put smo specijalno dali naglasak jer smo osjetili gore prije odlaska na zadnjem svjetskom kupu. Mi smo došli Švicarcima na jednu sekundu I nismo napravili taj završni finiš. Znači, tu smo ga sačuvali za ovo tu na olimpijadi. Napravili su ga uspješno I pobjedili smo. Dobro bilo. Još samo par riječi. Želio bih se zahvaliti svima koji su nam pomagali, a njih je jako puno. Ovdje vidite I basere I pomoćne trenere, ovdje vidite članove kluba, članove saveza koji su nam pomagali I tu je dio obitelji, naša nutricionistkinja Mimi koja nas je stalno šodrala sa svojim medikamentima. Tako da bez te potpore široke bilo bi teško napraviti ove rezultate, jer pazite, mi smo 4 olimpijade osvojili 3 zlata I 1 srebro. To je teško bez ovako široke potpore. Hvala vam lijepo.